Tri dana, tri utakmice, jedan protivnik. Hrvatske seniorke i juniorke u sklopu priprema u Umagu danas i tijekom vikenda odigraće ukupno tri prijateljske utakmice protiv reprezentacije Mađarske. Večeras će u školskoj sportskoj dvorani u Umagu snage s Mađaricama odmjeriti naše juniorke, pojačane s nekoliko seniorki. Sutra će uz prijenos na HTV-u na teren seniorke, koje će protiv Mađarica odigrati i posljednju prijateljsku utakmicu u nedjelju. U te dvije utakmice prioritet će biti obrana, poručuje izbornik Hrvatske ženske rukometne reprezentacije Vladimir Canjuga. U te dvije utakmice nam je želja prije svega nastaviti dobru obranu 5-1 koju smo zadnjih, nekoliko službenih natjecanja počeli primjenjivati i u kvalifikacijama protiv Francuske i cijelo evropsko prvenstvo u Srbiji prije dvije godine kad smo bili znatno oslabljeni. Da nam bude to taj forte, prepoznatljivost, ta agresivna igra, jer tu vidim da možemo napraviti napredak, iskorak dok smo u napadu, moramo priznat, limitirani kvalitetom, jer ovo što imamo. I tu teško da možemo znatno poboljšanje napraviti. U reprezentaciju se nakon ozljede vratila i kapetanica Miranda Tatari, koja otkriva da je atmosfera u ekipi odlična, a ona sretna zbog povratka u reprezentaciju. Ne vam se govori. Stara atmosfera. Atmosfera je uvijek odlična, ali mogu primijetiti, evo mene nije bilo dugo. Ja sam stvarno zguštom ovdje i stvarno uživam u svakom treningu, u svakom događaju i lijepo je biti nakon dugo vremena opet sa ovom ekipom. Atmosfera je odlična, sve ide sa ovim tokom, hvala dragom Bogu, sad sam sve zdrave, sve ok, nema nikakvih većih problema, nek tako ostane. Da je atmosfera u reprezentaciji odlična, kaže i Katarina Ježić, mlada igračica koja je svojom dobrom igrom izborila svoje mjesto u reprezentaciji. Ja se stvarno osjećam odlično, volim biti u ovom društvu, osjećam se ugodno, volim trenirati s tim curama i predivno mi je biti ovdje. Da bi atmosfera u reprezentaciji bila dobra, potrebni su između ostaloga i dobri uvjeti za pripreme. A Umag, koji je postao stalna destinacija za pripreme rukometnih reprezentacija, to i nudi. Ističe tehnički direktor ženskih reprezentacija Ratko Balenović. Pa gledajte, mi smo kao prvo vrlo familijarna grupa koja prihvaća u svakom momentu ono što se mi crta, a što se tiče domaćinstva samih umaženja, to je nikad